predsjednika Milanovića. Evo, i sama oporba je zapravo HDZ-u na neki način prigovorila svaki put kad se nešto dogodi, kada želimo nešto predbaciti oporbi, HDZ vadi i šešira ime Milanovića i lijepi na čelo. Što da kažete na to? A za razliku od oporbe koja je i ovu današnju sjednicu krenula paušalno, dakle, vi ste čuli na početku predsjednika Grmoju koji je obrazlagao točku na način, on je bio na, negdje na nečemu pa je vidio kolegu iz HDZ-a kako sleže ramenima. Dakle, to je bio njegov dokaz sazivanja sjednice. Mi smo vrlo otvoreno, činjenično, s jedne strane zatražili da se održi tematska sjednica što prije i s druge strane ukazali na ono što je javno dostupno. Dakle, javno dostupno svim hrvatskim građanima je da su tajni izvidi bili probijeni i da ih se mimo zakona znalo na način da je tadašnji predsjednik vlade, premijer Zoran Milanović, to javno priznao. Dakle, imamo činjenicu koja je javno priznata, imamo činjenicu koja je javno utvrđena. A ono što nemamo, taj da do danas nitko od nas, pa i sinoć, kada je predsjednik Milanović opet imao svoj jedan panični i ja bih rekao opet divljačko vrijeđajući nastup na televiziji, nismo dobili odgovore. Tko mu je dao informacije, što je bilo u tim informacijama i na koji način se on njima služio. Dakle, mi smo samo rekli ono što je činjenično javno do sada poznato, za razliku od paušalnih izjava i niti jednog dokaza oporbe.